ovoga autora od predsjednika Milanovića, napravio je ono zašto je zapravo govorio da će neku drugu proglasiti izdenikom. Dakle, digao je jučer ruku i za Švedsku i za Finsku. U konačnici nije stao pred kamere, pred novinare da objasni svoj potez. Danas se vidio ide na obliku u gospodarske komore, obrtničke komore, pardon. Pa evo, kako vi gledate na tu njegovu nedostupnost? Što se tiče načina rada i stavova predsjednika Republike, to je pitanje koje ćete postaviti njemu. Ono što ću vam reći je da je SDP prije više od mjesec dana rekao, mi jesmo za pristupanje Finske i Švedske NATO, ali ajmo vidjeti do ovog samita NATO hoće li inicijativa koju je predsjednik Republike imao vezano u status Bosne i Hercegovine dati rezultate. Ona, nažalost, rezultata nije dala. Između ostalog, zbog postupanja vlade Republike Hrvatske, koja recimo podržava da Ukrajina i Moldova, što je u redu, dobiju status kandidata za članstvo u EU, ali za Bosnu i Hercegovinu to nije podržava. A da se to dalo Bosni i Hercegovini, onda bi kroz proces pristupnih pregovora s tom zemljom mogli utjecati na to da se neke stvari tamo promijene. Mi tu priliku još neko vrijeme nećemo imati, ne otvara se perspektiva Europska Bosni i Hercegovini i očito je da se oni neće mijenjati. Međutim, što se tiče njegove nedosljednosti, pitajte njega. Što se tiče nas u SDP-u, kao što smo rekli prije, tako kažemo i sada. Naša je podrška ulasku Finske i Švedske u NATO. Ne. To je pitanje koje ćete postaviti njemu i gdje ćete vi dati. Mislim da je najveći problem u ovome što hrvatska vanjska politika nije usklađena. Mi smo imali prilike da kroz razgovore i o pristupanju Finske i Švedske, ali isto tako i kroz davanje statusa kandidata Ukrajini i Moldovi, nametnemo neke stvari koje su Hrvatskoj prioritet. Nismo to iskoristili zato što je vladi bilo daleko važnije svađati se sa predsjednikom Republike nego zastupati stvari koje su od interesa za našu zemlju.